Hvala da ste došli. Dakle, sazvali smo ovu preskonferenciju kako bismo zapravo upozorili na nedopustive elemente koje u sebi krije prijedlog zakona o pomorskom dobru i morskim lukama. Naime, unatoč opravdanjima koja slušamo zadnjih dana iz ministarstva gdje nas uvjeravaju da će zapravo ovaj prijedlog zakona osloboditi hrvatske plaže za hrvatske građane, u člancima prijedloga zakona krije se upravo obrnuta namjera. Ovakav zakon kakav sad vidimo, osim što je površno napisan, pun je iznimaka i formulacija koje omogućuju da naša obala, naše pomorsko dobro, koje je Ustavom definirano kao opće dobro dano na uživanje svima, u stvari postane privatno, ograđeno, nečije, a ne svačije. To ga i definira i mi držimo da je ovako napisan ovaj zakon, zakon opasnih namjera. Naime, kada pogledate obrazloženje ovog zakona, u njemu piše da je svrha zakona i ovakvog uređenja koncesija bolja tržišna valorizacija pomorskog dobra. Dakle, predlagatelj zakona jasno kaže da on gospodarsko iskorištavanje plaža vidi kao ključni turistički resurs. Mi, s druge strane, pomorsko dobro prije svega vidimo kao resurs zajednice domaćih ljudi koji žive uz obalu, a osim toga vidimo ga i kao prirodni resurs koji moramo sačuvati za buduće generacije. Dakle, namjera ovog prijedloga zakona je da se u Hrvatskoj po prvi puta presedanski legalizira i zakonski omogući otimačina pomorskog dobra u općoj upotrebi. To nas dakako ne treba čuditi. Praksa otimanja javnih resursa za bogaćenje privatnih džepova u samoj srži i u samom DNK HDZ-ovog političkog djelovanja od ranih 90-ih i privatizacijske pljačke do danas. I u tom smislu, iako ovaj prijedlog zakona pokazuje neverovatnu drskost vladajućih, on ovdje nije nikakva iznimka. Na što konkretno mislimo kada kažemo da se opće dobro otima građanima? Za početak, izrazito je sporna nova formula spajanja općeg dobra i privatnog vlasništva u takozvanu jedinstvenu funkcionalnu cjelinu, uz uvođenje apsurdnih pojmova poput morska plaža ispred hotela, kampa ili turističkog naselja, gdje se de facto kaže da ono opće dobro koje se nalazi ispred nekog hotela postaje funkcionalna cjelina s hotelom, pa vlasnik hotela više ne mora ni natjecati se za koncesiju, nego ju dobiva na zahtjev, jer je to funkcionalna cjelina. Dakle, mi de facto isključujemo i negiramo opće dobro. Pri čemu ta koncesija koju on dobije, jedino što on ne smije napraviti je ograditi tu plažu. Sve druge vrste ograničavanja korištenja plaže zakon ne brani. Sve je jasno. Osim toga, svaka uređena plaža dana u koncesiju može imati 50% površine isključivo namijenjene gospodarskoj djelatnosti, odnosno 70% ako je van naseljenog mjesta. Zamislimo plažu, možemo i ovu prostoriju, u kojoj 70% je zauzeto, recimo na plaži gospodarskom djelatnošću iznajmljivanja ležaljki, a 30% su recimo barovi, kako bi i na koji način se tu trebao lokalac, neko ko tamo živi ili netko ko nema 20 i nešto eura za ležaljku okupati? Teško ili nikako. Osim toga, ovaj zakon zapravo nizom iznimki omogućuje i potpuno isključenje, dakle ne ograničenje na ovaj način, nego potpuno isključenje korištenja općeg dobra, također na temelju koncesije, koje prema prijedlogu zakona mogu trajati i do 50 godina. Da li to znači da na pojedine dijelove naše obale, koje, ponavljam, je opće dobro, koje pripada svima, svim građanima, nećemo moći slobodno pristupiti do 2073. Ja ću tada imati 89 godina. Dodatno, ovim se zakonom otvara dodatan prostor za gradnju na pomorskom dobru, koje je navodno zabranjeno u stavku 1 članka 17, no već u idućem stavku istog članka sami sebe demantiraju i unose iznimke koje nositeljima koncesije dozvoljavaju da u određenim okolnostima, ako to lokalna jedinica dozvoli itd., grade na pomorskom dobru, neovisno o tome je li ta gradnja vezana uz javni interes i javnu upotrebu. Dakle, ne sad da grade luku, nego eto, kako se dogovore.
Također potiče se i podkoncesioniranje. Dakle, na plažama koje su uređene više ne možete dobiti koncesijsko odobrenje, kao što je do sada bio slučaj, pa vi hoćete samo prodavati sladoled u nekom kutku, ne može. Uređene plaže sada može ići samo u koncesiju, gdje onda veliki gazda koji je dobio koncesiju može malima davati podkoncesije. Ako vas to na nešto podsjeća, dobro vas podsjeća, de facto HDZ je prepoznao Bandićev adventski model kao model koji bi trebalo širiti, jel, rolloutati, kako se kaže, pa ćemo tako imati ljetni advent Bandićevog tipa po cijeloj obali. Isto tako, prijedlog zakona se uopće ne bavi i ne spominje zaštitu obale, zaštitu mora, zaštitu ekosustava, zaštitu od prekomjernog nasipavanja i nadohranjivanja plaža, zaštitu bioraznolikosti. Vi sada možete čuti od domaćih ljudi da odu u lignje i liganja nema. Zašto ih nema? Zato što se plaže šire u more, da nam stanu 2-3 reda ležaljki više. Dakle, čitav nacrt prijedloga zakona, umjesto da se bavi uređenjem i sankcioniranjem do sada neuređenih ilegalnih i po lokalno stanovništvo i po prirodu štetnih praksi, iste de facto legalizira i dodatno mijenja status općeg dobra na način da se građanima otežava ili onemogućava slobodan pristup obali i moru i da se omogućuje privatizacija obale, ne u smislu da će netko upisati vlasnički list na komad plaže, ali u smislu da se u potpunosti privatizira, dakle, gospodarsko iskorištavanje plaža i da se građanima brani, daju koriste kao do sada. More, morska obala, naši otoci su među zadnjim preostalim bogatstvima koje građani ove zemlje imaju. Nevjerovatna je drskost HDZ-a da sada to želi oduzeti. I svima nama, svim građanima, ne samo onima na moru, nego i onima iz Vinkovaca, iz Vukovara, iz Ivanićgrada i tako dalje, i svoj našoj djeci koja dolaze nakon nas, nužno je da zaštitimo pomorsko dobro od privatizacije, od eksploatacije, od preizgrađenosti, od uništavanja bioraznolikosti. Ovaj prijedlog zakona čini upravo suprotno i zato najavljujem da idemo u kampanju koja se zove Nije dobro za pomorsko dobro. Obići ćemo otoke, obići ćemo obalu, razgovarat ćemo s domaćim ljudima, organizirat ćemo potpisivanje peticije, sve u svrhu povlačenja, jer ovo nije popravljivo, dakle, povlačenja ovog štetnog i neprihvatljivog zakona iz procedure. Opće dobro je naše dobro i ne mogu nam ga oduzeti. Dati ćemo sve od sebe da ga obranimo. Hvala vam. Ako ima pitanje. Koji su točno mehanizmi kojim bi se ograničio pristup hrvatskim građanima na plaže? Evo, dakle, kao što sam vam napomenula, dakle, sada se uvodi se pojam funkcionalnih cjelina, primjerice, gdje vlasnik privatnog nekog hotela ili resorta ili kampa na zahtjev bez natječaja dobiva koncesiju i u zakonu zapravo mu kažu da smije 70% koristiti kao za gospodarsku djelatnost, čime je već ograničeno pravo, a također ništa ne kažu o tome da li se pomorsko dobro tog tipa smije, da li se smije ponegdje otežati ulaz, naplatiti ulaz i tako dalje. Dapače, imate i mogućnost da se na 20 dana na pomorskom dobru organiziraju eventi, da dobivate dozvole za 20 dana, kulturnog, sportskog i tako dalje tipa, gdje će se ograničiti ulaz koji se smije naplaćivati. Također, zakon, recimo, uopće, kada kaže da su dozvole na 20 dana, ne kaže da se one ne smiju produljivati, što, recimo, otvara mogućnosti iz ovoga kako je zakon pisan, da vi možete svakih 20 dana tražiti novu dozvolu i na taj način ponovno naplaćivati. Pri čemu imamo i mogućnost za plaže plaže sa posebnom namjenom, gdje zapravo imamo, gdje se zapravo otvara mogućnost i potpunog ograničavanja ulaska građana na plaže.